I dalje se vuku repovi s posljednje sjednice Splitskog gradskog vijeća. Na današnjoj konferenciji za medije inicijativa za pametne ljude i pametan grad izrazila je svoj stav po pitanju rekonstrukcije turističke palače i gradonačelnikovog zaobilaženja procedura. Lista Marijane Puljak optužila je gradonačelnika Splita Ivu Baldasara za nezakonito postupanje. Naglašavaju kako su recentni događaji vezani uz turističku palaču nevjerojatni. Prema slovu zakona, gradonačelnik je svaki projekt čija vrijednost premašuje 1 000 000 kuna dužan predstaviti gradskom vijeću, koje će onda odlučiti o njemu, ističe Jakov Prkić, citirajući članak 48 Zakona o lokalnoj samoupravi. Gradonačelnik je trebao napraviti prijedlog zaključka o plodouživanju, donijeti ga sa popratnom dokumentacijom na gradsko vijeće i tek onda, nakon rasprave vijeća i odluke vijeća, što će biti s njime, onda se moglo ići u natječaj. Osim što nije poštovao proceduru, Baldasar odlukom o plodouživanju čini štetu gradu, koji bi za relativno malu investiciju godinama mogao ubirati profit od turističke palače. Ukoliko grad bi raspolagao s time, za relativno malo novca se to može obnoviti i onda grad može uprihoditi svake godine taj nekakav profit i puniti sebi gradski proračun. Ovako, nažalost, velika većina toga novca može samo otići u privatne džepove. Znači, nije riječ o nekom kiosku na Neslanovcu ili nemam pojma di. Ovo je riječ o najvrijednijoj lokaciji u gradu Rivi i u pitanju oko 1000 kvadrata bruto prostora. Nadovezala se Marijana Puljak, koja je naglasila kako će uputiti zahtjev Ministarstvu uprave za procjenu zakonitosti Baldasarovog postupanja. Ne možemo se zapravo oteti dojmu koji zapravo i svi postavljaju. Dakle, je li ovo sve skupa napravljeno opet na poticaj da se nekome konkretnome pogoduje i posao sklopi sa nekim konkretnim dobavljačem. Danira Matičević-Matošić komentirala je izmjene GUP-a na području Trstenika, točku koja je u zadnji čas uvrštena u dnevni red zadnje sjednice, a zbog koje je ova lista napustila vijećnicu. Matičević-Matošić, koja je ujedno i predsjednica Komisije za urbanizam, i dalje tvrdi kako se o toj točki na sjednici komisije uopće nije raspravljalo, što je nužan preduvjet da bi se točka uopće našla na sjednici gradskog vijeća. Gradonačelnik je tu točku ipak uvrstio. Tim potezom gradonačelnik je otprilike kazao sljedeće. Nismo raspravljali o toj točki, ne znate što je u materijalima, dobili ste ih u zadnji tren, niste ih imali vremena pročitati, manje više meni je svejedno da li vi znate o čemu se radi, meni samo treba da vi to izglasate ili ne. Baldasar je pokazao nepoštovanje prema instituciji gradskog vijeća, tvrdi ova inicijativa. Upitani zaobilazi li Baldasar proceduru na isti način kao i bivši gradonačelnik Kerum, Puljak odgovara potvrdno. Riješili smo ga, seli, uzviknuli su, gradonačelnik je uzviknuo, dakle nakon ovih izbora, hvala Bogu, riješili smo ga se. Međutim, evo, iz sjednice u sjednicu, iz poteza u potez, zapravo nekako svjedočimo sličnom načinu ponašanja. Matičević-Matošić je iskoristila priliku i odgovorila gradonačelniku, koji je, nakon što su napustili vijećnicu, prozvao vijećnike inicijative, rekavši kako njima ni 7 komisija ne bi pomoglo. Nisu investitori patke da bi odletili. Mislim, znači, neko kad se upušta u proceduru tako kompliciranu i dugotrajnu, i tekako je dobro izračunao da mu se to isplati i spremanje, znači, na sve korake koje ta procedura podrazumijeva. Baldasarov strah od bijega investitora je totalno neutemeljen, tvrdi splitska arhitektica. Taj, znači, istup i način na koji je on se nama obratio u trenutku kad niko od nas nije bio unutra da bi mogao zapravo mu odgovoriti na to. Mm-hmm. Mislim, to, kažem vam, to nije, u najmanju ruku nije fair. Nije, da ne govorim da mislim, to bi trebalo bi postojati neka, pa čak i u politici, ja mislim, neka razina ponašanja. Netrpeljivost i netolerancija na relaciji SDP, lista Marijane Puljak, i više je nego očita. Baldasar gotovo u pravilu grubo odbija svaki prijedlog koji dolazi s druge strane stola, a glavni SDP-ov jurišnik Gojko Čepo je stvorio misiju od kontriranja i podrugljivog obraćanja vijećnicima s ove liste. Puljak vjeruje kako zna razlog tome. S nama se ne može dogovoriti na jednostavan način kao sa drugim opcijama. Znači, nema trgovina političkih, nema ono, ruka ruku mije i tako dalje. Nas je optuživao kako smo uvrijeđene mlade, a on je taj koji sve svodi na osobnu razinu, rekla je o Baldasaru Marijana Puljak. Političarima je jedna od najčešćih mantri transparentnost i poštivanje procedura. No, stara izreka kaže, ako hoćeš upoznati pravu čud čovjeka, daj mu vlast.
Gradonačelnik Ivo Baldasar je upravo neusklađenost s procedurom iskoristio kao razlog za povlačenje točke o imenovanju ulice Partizanskog odreda, točke koja je vjerojatno i bila tu kao diverzija za bitnije točke dnevnog reda. U ostatku sjednice nije dozvolio da mu procedura poremeti planove. Dotad je Jako Andabak već usmjerio bagere na Trstenik.